svakog utorka od 21 sat. Emisija Zrno vjere. Voditelj Frante Barišić. Slušatelji Radio Karlovca, hvaljeni Isusi Marija, mir i dobro. Evo nas i večeras zajedno u emisiji Zrno vjere. S nama večeras u režiji gospodin Miro Stojaković i vaš voditelj Frante Barišić. Hvala vam što ste večeras zajedno s nama. Zrno vjere, neka nam i ovo korizmeno vrijeme zaista bude prilika, prigoda za rast u našoj vjeri. Molimo gospodina ono sjeme koje posije u sakramentu krštenja u naša srca, a to je upravo to zrno vjere, to zrno milosti, da ono raste i razvija se po i ovoj emisiji u našemu Radio Karlovcu. Dok gospodinu zahvaljujemo za onu milost koju je započeo u našemu srcu. Gospodin nekako ne želi raditi bez nas. On je započeo svoje djelo, ali on traži od nas našu suradnju, a to znači naš angažman, naše otvoreno srce, našu spremnost na suradnju s njime. Evo, zazivamo večeras, poštovani slušatelji, na sve vas, punino Duha Svetoga, punino Božje milosti, punino Božje ljubavi. Neka gospodin večeras po zagovoru blažene Djevice Marije, koja je zaista bila suradnica Božja i koja poziva nas da iskreno s Bogom surađujemo, osobito kroz ove dane, dane milosti, dane obraćenja i dane našega posvećenja. Ne mogu, a da ne spomenem, evo, započeli smo i večeras, ali i ovih dana, svi ljubitelji, ajmo reći tako, Svetog Antuna, svi oni koji su otkrili dio neba po zagovoru Svetog Antuna, svi oni koji su otkrili Isusovu blizinu, ajmo reći, u tom divnom ljeljenu Božjemu katoličkoj crkvi, Sveti Antun, koji je zaista bio ispunjen, preobražen Božjom milošću, Božjom ljubavlju, evo danas utječemo se njemu. Kako volimo reći, on je svetac cijeloga, čitavoga svijeta. Stavljam danas ovu emisiju pod njegovo pokroviteljstvo, pod njegovu zaštitu. Neka nas on zaista prati svojim zagovorom, svojom milošću, svojom ljubavlju, onom ljubavlju koju je sam primio, onu ljubavlju koja je živjela u njegovo srce i ono što je on radosno nosio drugima. Njemu zahvaljujem za njegovo posredništvo. Možemo reći, on je naš veliki brat koji moli za nas da zavolimo Isusa, da otkrijemo onaj put Božje ljubavi i da dopustimo Bogu da njegova ljubav stanuje u nama. Osobito vas večeras pozdravljam, poštovani slušatelji, vas koji ste, ajmo reći, umorni, klonuli, bolesni, osamljeni, neću reći zaboravljeni, jer nitko od nas nije zaboravljen. Da, možemo mi misliti da smo zaboravljeni, ali Bog nam želi garantirati, želi nam reći da, može li majka ostaviti svoje dojenče, zaboraviti svoje dojenče? Ako ona to i zaboravi, ja tebe nikada neću. Prema tome, mogu nas ljudi zaboraviti, ali Božje srce nas nikad ne zaboravlja i zato vas večeras pozivam. Okrenimo se kao suncokret suncu, tako i mi okrenimo se prema Božoj ljubavi, okrenimo se prema onemu koji je među nama, prema onemu koji reče, evo ja sam s vama. U sve dane do svršetka svijeta. Zrno vjere, ova emisija, poštovani slušatelji, na našem Radio Karlovcu upravo to želi, pomoći nam da malo po malo, iz utorka u utorak, iz dana u dan, rastemo u toj vjeri, napredujemo u toj vjeri, očvrste naša vjera. To je jedan proces, to je jedan rast. Prema tome, kao što rastemo i sazrijevamo fizički i intelektualno, tako je važno da ne ostanemo anemični.
Tako je važno da ne ostanemo duhovno zakržljali, nego neka vjera naša zaista raste. Neka vjera naša napreduje. A kako će rasti? Rašće ako je zaljevamo njegovom riječi, rašće ako smo otvoreni daru Duha Svetoga, rašće ako smo dopustili Isusu da i danas u nama djeluje. U svakom trenutku našega života Bog želi djelovati. Gdje želi djelovati? U vrtu moga srca. Čistiti ga, obnavljati ga, podizati ga, ispunjati ga svojom milošću, svojom ljubavlju. Na neki način, što Bog želi? Da nam otkrije da je tu, da nismo sami. Ja ću reći, ja padam u krizu onda kada osjetim se nekako od Gospodina udaljen, kada nekako osjetim kao kad majka, neću reći ostavi svoje dijete, ali bolje rečeno, kada dijete pusti majčinu ruku pa se udalji, tako mogu reći za sebe. Kad se ja nekako udaljim od te Božje ruke, od toga Isusova naručja, od te njegove blizine, onda nekako se osjetim sam, ali čim se vratim njemu, mogu reći, moje srce raste kao kvasac. U njemu raste ona milost Duha Božjega. I to večeras želim za svakoga od vas. Puninu njegove milosti, puninu njegove ljubavi. Neka vas Isus oslobodi svakoga straha, svakoga nemira, svake nevjere, svake sumnje. Neka vas Isus večeras odmori, neka vas iscijeli. Kao što je obećao, dođite meni, vi koji ste umorni i opterećeni, i ja ću vas odmoriti. I više iz dubine velikog mora, u visine duginih boja, na putu vječnomu, u savezu ljubavi anđeli pjevaju. Dajem ti sebe, Kriste, sve moje tvoje je. Ova pjesma hvala nek bude. Dajem ti sebe, Kriste, sve moje tvoje je. Ova pjesma hvala nek bude. Onome tko stvori sve,
stvori sve. Onome ko stvori sve. Dvojica ili trojica sabrana u moje ime, ja sam među njima. Poštovani slušatelji, ajmo reći naš razlog ili jedan od razloga našega druženja večeras na Radio Karlovcu, Hrvatskom Radio Karlovcu. Ovo emisije Zrno vjere prije svega ima zadaću nastaviti ono što je započeo Isus. A što je u stvari on započeo? Svojim dolaskom donio je kraljestvo Božje među nas. Kraljestvo Božje, kaže ono, već je među vama. I ono se očitovalo u stvari po njegovim riječima i po njegovim djelima. Na koji način? Prvo možemo reći ovo, Isus je došao propovijedati, došao je navještati, došao je govoriti. Ali njegov govor bio je sasvim drugačiji od svih drugih. Niko tako nikada ni govorio kao on. Vidjet ćemo i tajnu Isusova govora. I vidjet ćemo zašto neko kad govori, ljudi ga rado slušaju, a kad neko opet govori, neću reći da ljudima ide na živce, da ga ljudi ne vole slušati. Zašto? Ja bih rekao, često puta taj govor iritira. Ali kada Isus govorio, on je oduševljavao mase svojim govorom, da su ljudi jedva čekali da ga čuju. Ljudi su se gurali da se nekako proguraju blizu njega da bi čuli njegovu riječ. Njegova riječ je imala u sebi posebno pomazanje. Njegova riječ je u njemu imala takvu snagu da je tako djelovala u srcima ljudi, ajmo reći da je budila ljude, oslobađala ljude, liječila ljude, mijenjala ljudska srca. Prema tome vidjet ćemo koja je tajna. Drugo, rekao sam, Isus propovijeda o tajstvu Božje riječi, navješta, ali kako? Njegova riječ, bilo je puno propovjednika u Isusovom vremenu, njegovim suvremenicima, ali on se razlikao u čemu? Njegova riječ je bila izgovorena u sili, u snazi Duha Svetoga. Ja moram reći odmah večeras hvala svima onima koji neprestano mole za pastire danas, za apostole danas, za one kojima je danas povjereno da navještaju evanđelje Božije. Sveti Pavao će reći u jedno mjesto, evanđelje koje sam propovijedao, evanđelje koje sam navjestio, nije samo došlo u riječi, nego došlo je u sili, došlo je u snazi. I zato možemo reći, Pavao je primio pomazanje, primio je snagu Duha Svetoga. On je bio otvoren daru Duha Svetoga. Da bi neko stvarno mogao autentično navještati riječ Božju, da bi ona danas budila ljude, podizala ljude, liječila ljude, ozdravljala ljude, i da bi ta riječ stvarno danas pogađala mnoga srca, u stvari ona treba biti izgovorena odakle? Iz srca. S druge strane, ona treba se utjeloviti u srce navjestitelja. Ali kako? Na koljenima, u molitvi, u postu, u pokori, u sabranosti. Ajmo reći da ta Božja riječ dođe u snazi Duha Svetoga. Da onaj ko govori, ne govori on. Neću reći iz svoga znanja, nego prije svega iz znanja je važno. Znanje nam pomaže da lakše komuniciramo svoju vjeru, ali prije svega da ta riječ bude navještena iz sile. Ali koje sile? Sile ljubavi. Sile ljubavi. Krist nikad niko nije govorio kao Isus. I zato ne mogu, poštovani slušatelji, nekako, a da večeras ne spomenem jedan od zaziva, srce Isusovo žarko ognjište ljubavi. Svi to dobro znamo. I svi mi u stvari želimo učiti od toga srca, ali još više, iz toga srca želimo crpsti, ajmo reći, blago Božje milosti. A to je ljubav Božja. Ljubav Božja koja se očitovala u njegovu sinu. I zato ja vas večeras pozivam, ma pogledajmo u to srce. Otvorimo se tome srcu i molimo večeras, neka iz toga srca krene, potekne ljubav Božja, ma na sve nas, po našemu mediju, po ovom radio, do svih vas koji slušate i ovdje u Karlovcu i u našoj županiji, ali vjerujem izvan naše županije, možda i diljem Hrvatske, ali možda i preko naše grane, preko naše granice. I vi koji ste možda izvan negdje, ja bih rekao, svoje domovine, do koga god večeras dopire ova riječ Božja, prije svega molim samo jedno, Isuse, natopi srca naša darom Duha Svetoga, natopi srca naša darom svoje svete ljubavi, natopi srca naša da u njima, na neki način, da naše srce zakuca
puno, puno radosnije, puno življe, sa puno više optimizma, sa puno više nade, sa puno više ljubavi, sa puno više radosti, sa puno više vjere. Gospodine, daj nam snagu svoga Svetoga Duha, a osobito natopi srca naših apostola, natopi srca naših evangelizatora, natopi srca naših kateheta, ma ja bih rekao natopi srca svakoga čovjeka, roditelja. Daj da budu ispoljeni snagom tvoje svete ljubavi. I to večeras ima neki, ja ću reći, cilj naša emisija. I Isus je u stvari rekao, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. I zato u stvari zahvaljujemo Gospodinu za dar Duha Svetoga. Moram reći, poštovani slušatelji, puno puta sam znao doći i trebao sam nastupati, trebao sam govoriti, osjetio sam se, Bože, pa prazan sam, pa ne znam šta bi rekao ljudima. I zato te u stvari molim, daj mi milost, daj mi taj dar, daj mi tu spremnost da moje srce, evo, ponizno, skrušeno bude uz tebe, bude sjedinjeno s tvojim srcem i da milost koja je Isusa u tvome srcu, onu milost koju si izlio na svoje apostole kada je Gospa molila za njih, kada si im udahnuo Duha Svetoga, onda su oni nastavili tvoje djelo. Blago pastiru danas, blago svećeniku danas, blago apostolu danas, blago svakom čovjeku danas koji je povezan s Isusom. I ova emisija hoće nas na neki način vratiti u pravo središte, u centar, ono najvažnije, a prije svega ono za čim svako srce čezne, teističko i ateističko, veliko i malo, ranjeno i ucviljeno i osamljeno. Ja bih rekao, svako srce želi biti ljubljeno, ali svako srce nije otkrila, nije našla, nije se približilo toj Božoj ljubavi. Eto, to večeras molim, Isuse, izli svoju ljubav po našemu mediju, izli snagu svoga Svetoga Duha u svako srce. I zato rekoh, braća, zato rekoh, poštovani slušatelji, ma on je navještao riječ u sili snazi Duha Svetoga. Duh Sveti je govorio po njemu. I to je ono što mi ispovjedamo, koji je govorio po prorocima. Sjećam se, propovedao sam u župi u Podravini. Došla mi jedna starica, rekla je, ah, niste vi danas bili. Ja kažem, kako ja nisam bio, baka? Pa ja sam glavom i bradom. Ona kaže, ne, ma Bog je danas govorio, Duh Sveti je danas govorio. Ja kažem, baka, pa kako vi znate da je govorio Duh Sveti? Da, kaže ona, kad ste vi govorili, meni je samo nešto igralo u srcu. Ja sam tako osjetila jedna radost, jednu radost. Ja sam točno znala, e, ovo je djelo Božije, Bog govori. A isto tako kad neko govori, neću reći, ljudi mogu spavati. Ima ona jedna anegdota za vozača. Kaže, dok je vozač vozio autobus, niko nije drijemao. Svi su molili kad su vidjeli kako vozi. A dok je, kaže, pater propovjedao, pola njih u crkvi spavalo. Zato treba... Neću da mi večera zaspete. Idemo. Idemo, žarko. Da me Isus ne bude pitao kad dođem pred njega, evo vidiš, dok si ti govorio na Radio Karlovcu, oni su spavali. I zato, večeras molim, Isuse, dotakni milošću svojom, ljubavlju svojom, ispuni svako srce. Pustit ćemo malo podlogu i onda idemo sa riječu Božjom. Neka i večeras Isus, koji neprestano želi nam govoriti, neka nam večeras progovori u snazi svoje milosti i snazi svoje ljubavi. Upravo to vam želim. Pitao sam se, Bože, šta ću večeras? Šta je večeras za večeru? Kaže, ne živi čovjek samo o kruhu, nego o svakoj riječi što izlazi iz Božih usta. Možda neka riječ te danas pogodila, ranila, povrijedila, razočarala, kad si čuo, jo, ode benzin gore. Pa ti onda ne možeš zaspati. A evo, sad ćemo zdravije, na bicikli idemo. Pa ćemo fino voziti se. Ali dobro, ali ona riječ koja do nas dolazi, to je Božja riječ. To je Božja riječ. Ona donosi zdravlje. I zato kažu, kada Isus govorio, kada je propovjedao, ljudi su ozdravljali. Ljudi su, Božja riječ imala u sebi takvu snagu da liječi i da ozdravlja. I sjećam se mog prijatelja svećenika u Puli, to volim često ponoviti. Došao mu čovjek koji nije bio kršten, koji ništa nije znao o vjeri, ni o Isusu, ali samo znao jedno. U toj crkvi ima jedan svećenik koji moli za potrebe ljudi. I on je došao, čuo je, kaže, evo ja sam došao, bio sam kod liječnika, liječnici su mi ustanovili tumor
I pater, ja sam došao da vi molite za mene. Ja sam čuo da vi molite za zdravlje. Pater, ja sam došao. Kaže ovaj njemu, slušaj, nemam ti ja vremena. Ja sam ti very busy. Ja sam ti u gužvi. Kaže, ja ću tebi ovako. Ove dane mi imamo u Bibliji, mi imamo ovdje u crkvi čitanje Svetog pisma dan i noć. Ti samo dođi svaki dan pola sata, slušaj Božju riječ i tebe će Isus ozdraviti. I zamisli, ja kad sam čuo tog svećenika, što je o njemu rekao, ja sam se pitao, Bože, pa kako je to mogao reći, šta ako čovjek ne ozdravi, šta da nije ozdravio? I taj čovjek je svaki dan dolazio, sjeo u klupu, slušao riječ Božju, a riječ Božja je djelovala, riječ Božja je padala, riječ Božja je doticala, riječ Božja je mijenjala, riječ Božja je, da skratim, ozdravila ovoga čovjeka od najteže bolesti. Ali prvo što se dogodilo, prvo je Bog ozdravio, ajmo reći, njegovo tijelo. I kad on vidio, gle, pa ova, on je tada vidio, pa zaista riječ Božja ima snagu, silu. Riječ Božja tako djeluje, ona je živa, ona je djelotvorna, iscijelila ga. I onda on rekao, pa ja idem za tim Bogom koji me ljubi, za tim Bogom koji mi je uslišio, za tim Bogom koji mi je pomogao. Kako se ja njemu mogu približiti? Drugi puta mu je svećenik rekao, slušaj, u kojoj si crkvi kršten? Kaže, pa ja uopće nisam kršten. Pa trebaš se krstiti. A što je to krštenje? I tako dalje, i tako dalje. Taj je u stvari postao čovjek vjere. Taj čovjek je ozdravio u duši i u tijelo. Bog je divan. I zato večeras molim Isusa, pogledajte, poslušajte i dopustite neka djeluje u vašim srcima. Piše nam Sveti Ivan u svom evanđelju, onaj koji ima Bibliju može uzeti, 8. poglavlje, od 1. do 11. redka, piše ovako. U ono vrijeme, Isus se uputi na Maslinsku goru. U zoru, eto ga opet u hramu. Sav je narod hrlio k njemu. On sjede i poče naučavati. U tomu pismo znanci i farizeji dovedu neku ženu zatečenu u preljubu. Postave je u sredinu i kažu mu, učitelju, ova je žena zatečena u samom preljubu. U zakonu nam je Mojsije naredio takve kamenovati. Što ti na to kažeš? To govorahu samo da ga iskušaju, pa da ga mogu optužiti. Isus se sagne pa stane prstom pisati po tlu, a kako su oni dalje navaljivali, on se uspravi i reče im, tko je od vas bez grijeha, neka prvi na nju baci kamen. I ponovno se sagnuši, nastavi pisati po zemlji. A oni, kada to čuše, stadoše odlaziti jedan za drugim, počevši od starijih. Osta Isus sam i žena koja stajaše u sredini. Isus se uspravi i reče joj, ženo, gdje su oni? Zar te nitko ne osudi? Ona reče, nitko, gospodine. Reče Isus, ni ja te ne osuđujem. Idi i od sada više nemoj griješiti. Krenimo redom. Ovih dana bit će govora o Maslinskoj gori, osobito na velikom tjednu. Isus se moliti u Maslinskoj gori. Isus, možemo reći da je to nekako bilo Isusovo mjesto gdje se on na neki način povlačio. Na jednom mjestu kaže, ptice nebeske imaju gnijezda, lisice imaju jazbine, a sin čovječi nema gdje bi glavu naslonio. Ja bih rekao, kao da je Maslinska gora bilo mjesto gdje Isus rado dolazio, tu molio, tu se nekako, tu je svoju dušu, to je svoje srce, ajmo reći, otvarao svome nebeskome ocu i tu je primao od njega milost, poticaja, njegove ljubavi, zajedništva, učušćivao svoje zajedništvo sa svojim ocem i onda s Maslinske gore vraćao se ponovo da nastavi djelo koje je započeo. Isus je, kako danas kaže Sveti Ivan, uputio se na Maslinsku goru. Sjetimo se, na toj Maslinskoj gori apostoli će zaspati. On će ih pozivati da mole. On će ih pozivati da bdiju, da budu s njime zajedno. A kaže, nakon susreta, nakon molitve, nakon osame, nakon tišine, nije li su svojim riječima, ali svojim djelima, poštovani slušatelji, i nama na neki način govorio, ne samo riječima, on govori primjerom, on govori svojim ponašanjem, svojim načinom. Što bi mi trebali, osobito u korizmi, naći svoju Maslinsku goru? To može biti neki kutak u tvojoj sobi,
negdje u nekom prostoru, negdje u nekom mjesto gdje se ti rado povlačiš u tišinu da budeš sa svojim ljubljenim Bogom. Sjećam se, doveo me jedan čovjek jednu krasnu, prekrasnu kuću i on je arhitekt i kad sam došao onda me vodio od prostorije do prostorije, pa jedan kat, pa drugi kat, pa bazen, pa ne znam toliko toga, divna, prekrasna kuća. I ljudi koji su sa mnom bili, oni su se divili, rekli su pa zaista po najnovijoj, neću reći modi, najnovijemu nekakvoj, ajmo reći, arhitekturi, on je sagradio divno zdanje. I ljudi su se divili tome što je sagradio, pitao je mene, a što ti kažeš? Ja sam onako šutio, gledao, promatrao, zaista divna kuća, divna građevina. Ja sam rekao, pa da, evo ovdje prostorija za djecu, ovdje za goste, ovdje primača, ovdje spavača, ovdje bazen, ovdje sauna, ovdje toliko toga ima. Ja sam rekao, šteta, nigdje ne vidim prostoriju za molitvu. A on je ostao onako zapanjen. Nigdje ne vidim prostoriju gdje bi ti rekao, ovo je za moga Isusa, za moju majku Mariju, ovo je prostorija gdje mi na neki način, moj kutak za molitvo. Kaže, Frante, kad sam ja ovo gradio, ja tada nisam bio obraćen, ja tada nisam Isusa poznavao, kad sam ja to počeo graditi, ali, molim ja, kaže on, ali zaista nisam došao na tu ideju da bi imao nekakav prostor za molitvu. Poštovani slušatelji, imamo prostor za televiziju, za film, za kino, tako dalje, ali treba imati prostor, ajmo reći, za molitvo. Ne govori li nama Isus o tome? Sjećam se, došao sam jednom starcu u Slavonski Brod i kad me doveo u svoju sobu, u svoju prostoriju, napravio divan oltarić i rekao je, evo ja ovdje započinjam svoj dan pred ovom molitvom, ovdje pred Gospodinim kipom, ovdje pred slikom milosrdnog Isusa, evo odavdje započinjam moj dan. A onda pogledajte u zoru, eto Isusa u hramu. Ja dok sam danas razmišljao, Isuse moj, ima milost skoro svakoga tjedna biti u nekom drugom hramu, u nekoj drugoj crkvi i ovdje kod nas, ali malo povijek negdje imam nekakav nastup i divim se i zahvaljujem Bogu za naše divne hramove. Nisu li naše crkve znak naše vjere, stoljetne vjere nas Hrvata? Nisu li naše crkve zdanja, ajmo reći, naših predaka koji su gradili odvajajući od svojih usta? Sjećamo se mnogih crkava koje su za vrijeme Domovinskog rata bile srušene, pa i ovdje negdje, ja bih rekao, na našemu području. Došao sam kod jednog čovjeka, onda mi je rekao ovako, evo ja sam sagradio kapelicu u svome selu. Evo, to je nešto divno. Ja Bogu zahvaljujem za taj dar. Divno, zaista mogu reći hvala Bogu. Ali, poštovani slušatelji, pogledajte. Kažu ovako, u zoru, evo opet Isusa u hramu. Ja bih večeras puno više želio. A što bi želio? Ono što Isus sigurno želi, a to je, on ne želi stanovati samo u nekim našim zidovima, nego Krist želi stanovati i ne želi biti samo, ajmo reći, zatočen u presvetom oltarskom sakramentu, u mostranci, u našim pokaznicama, u našim tabernakulima, nego Krist želi stanovati u hramu ljudskog srca. To je najvažnije, to je prvi hram, ljudsko srce. I zato u zoru, eto ga opet u hramu. Jedan čovjek mi ispričao, godine su prošle, a ja nisam znao da Isus u mome hramu. Godine su prošle, ja ga nisam našao u svome srcu, godine. Dok nisam, kaže, bio na toj duhovnoj obnovi, dok nisam molio, dok nije svećenik molio za nas, da osjetim, da doživim Isusa u svome hramu. I on kaže, od te noći moje srce se promijenilo, od te noći moje srce je živnulo, od te noći moje srce je počelo kucati sa jednim novim žarom. A zašto? Prvo su bile suze pokajnice, suze gdje sam zaista duboko plakao, Bože moj, ti si tako bio blizu, a ja tako daleko. To je nešto slično, ako ste čitali, poštovani slušatelji, svetoga Augustina koji nam govori, ja sam bio izvan sebe, a ti si bio u meni. Isus u hramu, u zoru, eto ga opet u hramu. Što znači u zoru? Pa nije li nama početak našega dana, kada ustanete ujutro u zoru, pa da započnete kako? Znakom križa, da započnete s molitvom i da već tada kažeš, Gospodine, u zoru kad sam ustao, dok ja ustajem, dok se budim, dok se dan budi, dok se moje tijelo budi, ali moje se srce budi, i ja te, Isuse, u zoru ovoga dana želim primiti. Ja želim, Isuse, ovaj dan proboraviti s tobom. Ja želim, Isuse, da hram moga srca bude mjesto tvoga boravka, da ti, Isuse, budeš u meni, ja u tebi. I onda mi recite da je dan pun tuge, žalosti, i onda mi recite, ako Isus u našemu hramu,
da mi možemo osjetiti se odbačeni, ili sami, ili nesretni, ili nemirni, ili izgubljeni. Braćo moja, nema veće radosti. Najveće iskustvo, ja bih rekao, milosti, zagrljaja, ono što svima nama treba, a to je kad sam susreo Isusa u hramu svoga srca. Kada Isus došao u moje srce. Upravo to, to je ono što je Isus progovorio Svetom Franji. Idi navješta, idi govori, idi propovijedaj. Da te ljudi, da nosiš mene, da svjedočiš mene, da navještaš mene, da donosiš mene u mnoga u mnoge hramove, u mnoga srca. Vjerujte mi da skoro nema dana, nema poziva. Nema dana da nema poziva gdje ljudi pitaju, a kad ćete ponovo doći? Kad ćete ponovo odgovoriti, kad ćete ponovo navještati da nam donesete Isusa, da Isus uđe u moj hram, da Isus uđe u moje srce. Žedna mi je duša Boga, Boga živoga. O kada ću doći lice Božje gledati? Molim vas, poštovani slušatelji, večeras Krist želi doći u hram tvoga srca. Pa i vi koji ste bili na svetoj misiji, koji ste primili danas Isusa, nismo ga ostavili u crkvi, nego smo htjeli reći: Isuse, ostani s nama. Isuse, pođi s nama. Isuse, ostani u srcu mome. To te molim. I zato pogledajte u zoru, eto opet Isusa u hramu, njegovo omiljeno mjesto, mjesto njegova boravka. Ove dane promatram ljude, promatram djecu. Ništa tužnije nema nego kad vidite dijete koje bi trebalo biti puno radosti, puno optimizma, puno nade, puno elana za život, a ono je prazno, ono je tužno. Ako je dijete raslo bez vjere, ovih dana dođe mi jedan čovjek i kaže: ovo, Frante, ja sam rastao bez vjere, moji roditelji mene nisu odgajali u vjeri, ali ja sam kao zrela osoba doživio milost obraćenja i ja sada želim ono što ja nisam imao pružiti svojome sinu i svoje kćerci. Ja sada želim da moja djeca od malena upozna Isusa. Ja sada želim da moja djeca dožive ono što sam ja doživio kao čovjek od 30 godina. Ja želim da moja djeca dožive najveću ljubav, to je ljubav Božju. Nema veće milosti. Ako imate poslovođu, ako imate šefa firme da nosi Isusa u srcu, ako imate oca, ako imate majku, da u njezinom srcu stanuje Kristova ljubav, to je najveći blagoslov. Blago našemu hrvatskom narodu, blago gradu Karlovcu, blago našoj županiji, ako imamo ljude koji su ispunjeni Božjom ljubavlju, ako imamo ljude koji u srcu nose Božju ljubav i koji to svjedoče, a ta ljubav se želi samo jedno. Ljubav je u naravi da se dariva. Na visu
visokoj gori, u sjaju i slavi podivna, u bisernom plaštu i smaragdnom pasu, sa vijencem od zvijezda na glavi. I htio bi snježna pjevati sa zvijezdama oko tvoga čela, da himnu ti šapućem kao na oltaru, ruža ti šapuća bijela. O divna, o snježna, o čista, o sveta, smijem li ružom dotaknuti nogu? O divna, o snježna, o čista, o sveta, što u blatnoj posudi srca moga svijeta. O divna, o snježna, o čista, o sveta, smijem li ružom dotaknuti nogu? O divna, o snježna, o čista, o sveta, što u blatnoj posudi srca moga svijeta, što u blatnoj posudi srca moga svijeta. Poštovani slušatelji Hrvatskog radio Karlovca, vi slušate emisiju Zrno vjere, s vama je večeras Frante Barišić. Dok dragom Bogu zahvaljujem za uživu Božju riječ, rekao Isus u hramu, kaže danas Sveti Ivan, sav narod je hrlio k njemu. Pa zašto su nam onda crkve, neću reći uvijek, ali često puta poluprazne? Zašto? Zašto često puta ljudi ne hrle? Zašto često puta neko dođe preko volje? Zašto neko kaže, pa to je meni dosadno, pa ja to ne razumijem, pa i tako dalje. A opet s druge strane, neki kažu, ja jednostavno ne mogu bez Svete mise. Puno puta sam čuo ovo. Kaže ljudi, ako nisam nedjeljom otišao na svetu misu, za mene nedjelja nije nedjelja. Ma ne samo nedjelja. Ljudi koji su, ajmo reći, nekako bili od gospodina daleko, pa su možda vratili kroz neku patnju, kroz neke probleme, kroz neke poteškoće, vratili se Bogu. I kad su iskusili snagu njegove milosti, kad su doživjeli zaista jedno duhovno, ajmo reći, probuđenje, neću reći uskrsnuće, kad su otkrili u stvari Isusa, oni kažu, ma mi idemo preko tjedna, ma ja više ne mogu bez njega. I sad kaže ovdje, sav je narod hrlio k njemu. Ja ću reći, gospodine moj, ma meni je žao što je bilo momenata u mom životu kad ja tebi nisam hrlio, kad ja tebi nisam trčao. A zašto ljudi ne idu? Zato što nisu upoznali. Zato što nisu doživjeli. Ne može neko nekoga voljeti, ne može neko doživjeti, ne može neko trčati Isusu ako nije doživio njegovu ljubav, ako nije doživio njegovu milost. I zato što nama danas treba? Ono što Isus rekao, njiva je velika, a radnika je malo. Molite gospodara žetve da pošalje radnika u njivo, da zaista bude ljudi koji će navještati snagu njegove milosti, njegove ljubavi. Pa ko će ljubav odbiti? Pa ko će biti zatvoren pred ljubavlju? Prema tome, svi su hrlili njemu. Zašto? Jer su svi kod Isusa osjetili svoje ljudsko dostojanstvo. Svi su kod Isusa osjetili da su dobrodošli. Svi su kod Isusa osjetili da su voljeni, da su ljubljeni. Zato su došli da čuju njega, da budu blizu njega. Ima ona krasna pjesma, bliže o Bože moj, sebi me vaj, sebi me privuči, sebi me privuci. Sav je narod hrlio k njemu. Imao sam priliku biti često puta na različitim duhovnim obnovama i promatrati ljude. Dolaze ljudi iz različitih krajeva, dolaze ljudi, hrle. Pa vi ste bili u nekim svetištima, bili ste u Međugorju, bili ste na Mariji Bistrici, bili ste, ne znam, na različitim mjestima, duhovnim obnovama, seminarima, i gdje narod ide, kako lijepo vidjeti, ljudi dolaze, traže Isusa, traže Boga. Narod traži njega, a on sjede i stade poučavati. Prema tome, Isus nikada nije prestao govoriti, nikada nije prestao poučavati, nikada nije prestao odgajati svoje narode. On to nastavlja danas. Sveti Pavao kaže, ja o meni ako ne poučavam, ja o meni ako ne navještam, ja o meni ako ne propovjedam, ja o meni ako ne govorim, a što govori? Ne sebe, ne svoju mudrost. On navješta Isusa, on propovjeda Isusa, on navješta njegovu riječ. A onda pogledajte, dok je narod tako oko Isusa, dolaze pismoznanci i farizeji. I što čine?
dovode ženu, žena uhvaćena u grijehu, žena uhvaćena u preljubu. Znamo mi svi dobro 10 Božjih zapovjedi. Jedna od zapovjedi kaže: ne sagriješi bludno. Ne sagriješi bludno. Zašto? Zato što je naše tijelo hram Duha Svetoga. I pitanje je, jesmo li svjesni grijeha? Pitanje je, da li, ja bih rekao, najteži osjećaj je ovo, da mi nemamo osjećaj za grijeh, da je naša savjest, dajmo reći, toliko tupila. I sada pogledajte jedno. Kaže, farizeji i pismoznanci dovode ženu koja je uhvaćena u preljubu. Ja bih rekao ovako, pa da, je li žena sama zgriješila? Je li samo pitanje preljuba pitanje žene? A s kim je ona zgriješila? A gdje je ona i s kim je zgriješila? Njega nisu doveli. Je li to bilo na neki način, da, ženu treba osuditi, a šta je s muškarcem? Pa da on sebi može priuštiti šta hoće. Da li je to pitanje danas? Prema tome, nije li Božja riječ upućena jednako i ženi i muškarcu? I o tome možemo razmišljati. S druge strane, zašto je toliko žena bilo prisutno oko Isusa? I kad su se apostoli razbježali, i ja bih rekao, i kad se Isus je, kad Isus bio mučen pod križem, ostao je apostol, opet mama njegova, nekoliko žena, sjetimo se Marija Magdalena i tako dalje. Kad Isus uskrsnuo, opet možemo reći, nekako uz Isusa su žene. Ma ne da smo, bilo uvijek muškaraca koji su ga voljeli i dan danas ih ima, ali rekao bih, na poseban način, Isus je ženi vratio ono što žena nije imala, a to je dostojanstvo. Žena je uz Isusa zaista doživjela: ovaj čovjek me, ovaj Bogo čovjek me sasvim drugačije promatra. Ne da je gleda s poždom, ne gleda ženu kao nekakav predmet iskorištavanja, nego gleda ženu kao osobu. Vraća joj dostojanstvo. I sada pogledajte, učitelju, ova žena je zatečena u preljubu. U zakonu, kaže Mojsije, naredio je takve kamenovati. Ja bih rekao ovo i farizejima i pismoznancima: nije stalo do zakona, nije stalo do zakona, nego do čega je stalo? Njima je stalo da maknu Isusa, njima je stalo da osude Isusa. I zato su oni doveli ženu. Žena je samo usput ovdje. Jao nama ako se i danas događa da zakon nije u službi čovjeka, da nije u službi ljudi, da nije u službi ljubavi. I sada pogledajte, neko će činiti, reći: ja u ime zakona činim to i to. A njemu je stalo do zakona, upravo oni će biti prvi prekršitelji zakona. I sada pogledajte, to govorahu samo da ga iskušaju i da Isusa mogu optužiti. O, kad bi samo Isus bio na kušnji, o, kad bi samo Isus bio krivo optužen. Ma nema medija, nema dnevnika, nema vijesti da ne čujemo da je neko optužen, da nekoga optužuju. Pa ja ću reći ovako, gospodine moj, blago onemu koji je nevino optužen. Blago, nije to lagano, ali blago onemu koji je nevino. Ova žena nije bila nevino optužena, ova žena je zaista bila u preljubu. I to ćemo vidjeti iz Evanđelja dalje. I sada pogledajte reakciju Isusa. Ova žena je stavljena u sredinu. A što znači u sredinu? Da je svi gledaju. Gledaju ženu, preziru ženu, osuđuju ženu. I sada još nešto, oni čekaju da Isus je osudi. Oni su je već osudili. Oni su je osudili, a vidjet ćemo što će se dogoditi. Isus će spasiti ženu, Isus će spasiti sebe. A na koji način? Prvo pogledajte, on piše po tlu. I kaže, on piše po tlu prstom. I vole egzegete reći ovo. Šta Isus piše po tlu? Isus kaže, po tlu piše prstom, po prašini piše njihove grijeh. Isus ne gleda u ženu, oni gledaju u ženu. Isus je poslije pogledati u ženu. Ja bih rekao, kad Isus pogleda u ženu dok nju optužuju, ma kako je nekome kad te neko gleda s prezirom, osuđujete, ne volite, u srcu te je prekrižija. Žena je u sredini ovdje ponižena, odbačena, a Isus, pogledajte, Isus se tada uspravi i dok su oni su navaljivali, kaže, a kako su oni navaljivali, on se uspravi, reče njima, sad pogledajte, tko je od vas bez grijeha? Neka prvi na nju baci kamen. Što smo spremni? Ja večeras dok sam o tom razmišljao, Isuse moje, ti sada usmjeruješ pogled sa žene na njih, na njihova srca, na njihove grijehe. Oni ne vide svoga grijeha. Oni su došli osuditi Isusa i želi osuditi ženu. I sada Isus, pošto zna njihovu nutrinu, Isus pošto zna što je u ljudskim srcima, što je u njihovo srcu, Isus njima može nabrojiti njihove grijehe. Isus iščitava dubinu njihova srca. Bog me bolje pozna nego ja samoga sebe. Ko je od vas bez grijeha? Neka prvi baci kamen. Poštovani slušatelji, možda smo mi danas bacali kamen na nekoga, osudili nekoga,
nekoga svoga, svoga bližnjega. Najčešće se žalimo jedne na druge, takav si, takva si. A često puta osuđujemo ljude onda kad nisu prisutni. Ogovaramo i kad nisu prisutni, kritiziramo i kad nisu prisutni. A kad neko se taj pojavi, onda šutimo jer smo licimjeri, nismo iskreni. Spremni smo na osudu. Često puta naši džepovi su puni kamenja. Želimo podići kamen, osuditi druge, a ne vidimo svoje slabosti, ne vidimo svoje grijehe. Nije li korizma poziv nama na naše obraćenje, na čistoću našega srca? Nije dobro da skrivamo grijehe ni svoje na neki način, nego da izađemo pred Gospodina iskreni ako sam zgriješio. Gospodin uživa u pomilovanju. I sada pogledajte, neka prvi baci kamen. Ko baca kamen? Niko. A tada, kad su to čuli, stadoše odlaziti jedan za drugim. I sad pogledajte ko je prvi otišao. Kaže, počeli su najstariji. Zašto najstariji? A mi najstariji mislimo da smo bolji od mlađi. Upravo zato što najstariji najduže žive i najviše su griješili. I zato što upravo oni zaista, oni žive u grijehu. Oni žive u grijehu. Licimjerni su, nisu iskreni. Ma nije li nama Isus rekao, ako ne budete kao djeca, ne možete u moje kraljestvo. Molimo Isusa da budemo poput djece. A što je dijete iskreno? Dijete iskreno. Kada je tata rekao sinu svome, došao s posla, umoran, i kaže, slušaj sine, tata ide malo zaspati, ide malo zatvoriti oči. Ako neko bude tražio, reci da me nema. I sad tata samo što je legao, nije ni zaspao, zvoni susjed. I dolazi, gdje je tata? Kaže, tata je rekao da ga nema. Mali iskreno, tata rekao da ga nema. A nemoj barem dijete učiti, neću reći da laže. I zato pogledajte, tko je bez grijeha, neka baci kamen. Odoše, a onda, sad pogledajte, poštovani slušatelji, ovo mi je prekrasna slika. Osta Isus sam. Kad ste vi zadnji puta bili ti Isus sami? Isuse moj, kad se budemo gledali oči u oči, ovo je najljepša slika večeras. Osta Isus sam sa ženom. Nema više oni koji želi optužiti. Sada ostala je ljubav koja prašta. Ostalo je Božje milosrđe. Ostalo je Krist koji se zove Janje Božje, koji oduzima grijehe svijeta. Sada Isus sa ženom. Osta Isus sa ženom sam. Isusa tada uspravi kada je rasklinkao, ajmo reći, podmuklost farizeja i pismoznanaca. I sad kaže, ženo, gdje su oni? Zar te nitko ne osudi? A ona, Gospodine, nitko. Nitko. I zato on kaže, ni ja te ne osuđujem. Ni ja te ne osuđujem. Ni ja te ne osuđujem. Čujmo ovu riječ. Ne sudite, da ne budete suđeni. Gospodine, koga sam ja osuđivao? Nije Bog došao, nije Bog poslao sina da spasi, da osudi svijet, nego da se svijet po njemu spasi. Najljepšu rečenicu čuli smo u nedjelju u Evanđelju. Bog je tako ljubio svijet da je poslao svoga sina. Ni ja te ne osuđujem. Ni ja te ne osuđujem. I još zadnja rečenica. Kaže Isus da nas njoj, idi, od sada više nemoj griješiti. Kako je divan sakramenat ispovjedi, sakramenat pomirenja. Kako je lijepo čuti kada svećenik podigne ruku i kaže, ja te odrješujem u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ja molim za tebe, nek te opere Isusova krv, nek te iscijeli snagom svoga Svetoga Duha tvoje rane, neka razori on svaki teret tvoj, svaki nemir tvoj, svaki grijeh tvoj, neka te on oslobodi, da budeš slobodna, leti dušo moja, gore srca. Zaista, Gospodin me otkupio svojom krvlju, Gospodin me oslobodio. I još nešto, nakon susreta sa Isusom, ova žena će biti nova žena. Zašto? Idi, od sada više nemoj griješiti. Isuse, nisi li ti rekao, bez mene ne možete ništa? Daj nam snage u borbi protiv grijeha. S hvalama pred Gospoda i u dvore mu sa pjesmama, jer on velika djela za nas učini
i od smrti nas oslobodi. Dođite s hvalama pred Gospoda i u dvore mu sa pjesmama, jer on velika djela za nas učini i od smrti nas oslobodi. Naš je Bog kraj nad zemljom i nad čitavim svemirom sja. Naš je Bog čitavim svemirom sja. O, dođite s hvalama pred Gospoda i u dvore mu sa pjesmama, jer on velika djela za nas učini i od smrti nas oslobodi. Naš je Bog kralj nad zemljom i nad čitavim svemirom sja. Naš je Bog kralj nad zemljom i nad čitavim svemirom sja. Naš je Bog Poštovani slušatelji, vi slušate emisiju Hrvatskog radio Karlovca, Zrno vjere. Naš telefon je 047-611-402-611-403. Čekam strpljivo, čekam s ljubavljo da čujem što je to večeras došlo do tvoga srca. Što je to večeras Gospodin tebi progovorio? Govori Gospodine, sluga tvoj sluša, podijelimo, rastimo zajedno u duhu zajedništa, duhu vjere i duhu ljubavi. Dok Bogu zahvaljujem, dok čekam vaš prvi poziv, zahvalan sam Gospodinu za milost onoga što je večeras on učinio, onoga što on večeras u našemu srcu želi proizvesti, a prije svega to je dar njegova milosrđa. Rekoh večeras kad su farizeji i pismoznanci doveli u ženu i kad su Isusu postavili stupicu, što se dogodilo? Prije svega, ako Isus
kaže u zakonu o Mojsiju, u zakonu nam je Mojsije naredio takve žene kamenovati. I sada ako Isus ustane protiv zakona, osudit će ga. Onda će reći, pa da, ti na neki način se podižeš iznad zakona, ti kršiš zakon, to je jedno, opet da ga optuže. A ako Isus u stvari optuže u ženu, pa kaže, no dobro, poslušajte što vam je Mojsije rekao, onda što će se dogoditi? Ova žena ne zna za Božje milosrđe. A gdje je tvoja ljubav? A gdje je tvoje milosrđe? I zato kažemo, Biblija o tom prekrasno govori, Bog bogat milosrđem. I zato oni su očekivali, evo, ne može se Isus izvući. Nema šanse da se izvuče. I sada pogledajmo Gospodin onako u sabranosti, u molitve. I ja bih rekao, itekako svjestan je situacije podmukloga ljudskoga srca, kako su spremni, kako je zlo uvuklo se ljudsko srce da osudi drugoga, ali prije svega da osudi i njega. Zašto Isus došao? Da oslobodi ljudska srca od zla. Nije li večeras prilika da mi molimo Isusa za milost? Da, Isuse, snagom svoga milosrđa natopi naša srca, snagom svoje ljubavi natopi naša srca, snagom svoga svetoga duha natopi naša srca i liječi ih od čega? Od duha osuđivanja. Da mi nikada nikoga ne sudimo, da nikad nikoga ne osuđujemo, da u nama ne bude one podmuklosti, nego da nam podariš milost novog života. A to znači, došao si i sjelite ljudska srca, preobrazite ljudska srca, jer ljudsko srce podložno je tu zlu tami, grijehu, upravo zlu zbog grijeha našega. Što smo često puta, ajmo reći, krenuli krivim putem i ta tama i zlo uvukla se ljudsko srce. I zato Biblija prekrasno govori, ljudsko srce jedva popravljivo. Zato je Krist došao da liječi, da oslobađa naša srca, da uči naša srca, ajmo reći, po svome srcu. I zato on u stvari oslobađa, liječi u ženo. Telefon je 047-611-402-611-403. To Gospodinu zahvaljujem, evo, za milost ove riječi. U stvari želimo ostati u ovoj blizini. Kao što smo čuli večeras, ova žena, što se dogodilo? Kad je Isus u stvari s jednim potezom, rekao njima, tko je od vas bez grijeha, neka prvi baci kamen. Oni će otići od Isusa. Oni će znati, da, imamo mi grijeha, ali nismo spremni priznati. Dobro nam došli, slušamo vas. Halo, hvaljen Isus i Marija. Navijek je. Ante, ja vas pozdravljam na ovoj prekrasnoj emisiji. Želio bih vam zahvaliti za ono jučer što smo primili onu gospođu i zahvaljujem i, evo, ne znam više šta bih vam rekao. Ja sam mogu reći, hvala Bogu da je gospođa bila i hvala Bogu da ste je doveli, i ja sam zahvalan dragom Bogu, zaista ona je ranjena i u duši i u tijelu, ali uvjeren sam u Božji milosrđe, uvjeren sam u snagu njegove ljubavi. Nikad Isus neće ostaviti, on nikad neće ostaviti, pa i u ovom trenutku što ona proživljava i mnogi drugi koji su potrebni Isusove milosti i ljubavi. Ja sam molim Isusa da joj da snage, ajmo reći, kroz njezino trpljenje. Ja vjerujem u to još jednom, eto, zahvaljujem Ante što ste nas onako brzo primili i hvaljen Isus i Marija. Nek vas Bog blagi, dragi blagoslovi, hvala vam srca, Bog s vama. 611-402-611-403, vi slušate Zrno vjere, Radio Karlovac. Mi ostajemo još kod ovoga teksta. U stvari, dok smo kod teksta, mi smo kod njega, mi smo s njime. To je u stvari bit našega druženja večeras. Gospodine moj, po ovom mediju, mi želimo biti s tobom. Mi ti zahvaljujemo za milost da si ti ovdje. Tamo gdje se navješta tvoja riječ, tu si ti. I zato si rekao svojim apostolima, idite i navještajte, idite i propovjedajte, idite i govorite, idite i svjedočite. Ti si pozvao nas, ti si ono kad si rekao svetom Franji da ide propovijedati, da ide svjedočiti, da ide navještati, zato je sveti Franjo tako radosno, nadahnut tvojom milošću, potaknut tvojom ljubavlju, u zanosu, ja bih rekao, u tom žaru ljubavi, išao je svjedočiti evanđelje Božje, propovijedati evanđelje Božje, jer znao je da je ta riječ Božja ona što jedino može ljudsko srce ispuniti, ljudsko srce preobraziti, ljudsko srce uskrisiti, ljudsko srce učiniti novim. I zato je prekrasno, ajmo reći, dopustiti toj riječi Božjoj da ona u nama djeluje. Ali prije svega, da bi ta riječ mogla djelovati, ona nas želi oživljavati, treba u srcu probuditi vjeru. Molite za milost vjere, Gospodine, daj da tu riječ čujem, otvori. Zato ćemo reći, poštovani slušatelji, kada Isus u stvari uskrsnuo, jedan od prvih darova njegove milosti jeste ovaj. On je, kaže, apostolima otvorio pameti da mogu razumjeti pisma.
Što se dogodilo u stvari? Kao da je negdje nekakav prijevjes bio u srcima ljudi, kao da su ljudi bili ispunjeni svime svačim, kao da do njihova srca nije dolazila ona živa voda, voda Duha Svetoga, živa voda iz Isusova srca. I ta voda u stvari preobražava ljudska srca, čisti ih i otvara ih da oni mogu čuti riječ Božju. I zato prekrasno je naći, ajmo reći, utočište u njegovu srcu, u njegovoj blizini, u zajedništu s Isusom. I zato večeras pogledajte. Ženo, tko te osudi? Ona kaže, niko. Ženo, tko te osudi? Zapamtimo da smo često puta mi sebe sami osuđivali. Ali često puta sredina u kojoj se nalazimo osuđuje nas. Ma nije nama teško toliko, poštovani slušatelji, kad nas osudi neko ko nam nije rodbina, neko ko nam nije, neću reći važan, bitan. Ali nam je teško kad nas osudi neko naš, kad nas osudi neko moj, kad nas neko povrijedi, osobu, ajmo reći, s kojima smo zajedno drugovali, zajedno rasli u ljubavi, a onda kad se neko ustane tvoj protiv tebe, onda nas to boli. Kaže, prijatelj s kojim sam slatko drugovao, petu na me podiže. I to na neki način čovjeka boli. Mi ćemo vidjeti, u stvari, Isus je došao osloboditi osude, sve one koji su bili osuđeni, a on će biti osuđen, izdan, prodan od svoga apostola, od Jude. I zato vidjet ćemo u stvari na što nas Isus poziva. Prije svega na milosrđe. To je škola ljubavi, to je škola evanđelja. Što nam, braćo, treba? Treba nam upravo to. Treba nam to Božje srce. Treba nam, ja bih rekao, srdaca ispunjenih Božjom milošću i Božjom ljubavlju. I zato molimo Isusa, vapimo Isuso, učini naša srca po srcu svome i osposobi naša srca, Gospodine, da nikoga ne osuđujemo. Ženo, tko te osudi? Niko. Niko. I to je ta ljepota gdje Isus kaže, ni ja te ne osuđujem. Pa sjetimo se što se dogodilo Adamu. Kada Adam zgriješio, Adam je što učinio? Adam je pobjegao, Adam se skrio. A zašto? Zato što je u stvari izgubio ono zajedništvo s Otcem, izgubio zajedništvo s Bogom. I čim se od Gospodina udalje, ušla je krivnja u njegovo srce, strah u njegovo srce. Možemo reći, već je došao grijeh u njegovo srce. I što u grijehu? Jedan od učinaka grijeha jeste ovaj, da grijeh u naše srce sije nepovjerenje. Nema više vjere, gubiš vjeru. I tada ulazi strah, nepovjerenje, osjećaj krivnje, osjećaj straha. I zato kaže, pobojak se, sakrih se jer se pobojah. Ne, ne treba bježati, nego treba doći, biti iskren, reći, Gospodine, zgriješio sam, žao mi je, ja se kajem, oprosti me. Bog uživa u pomilovanju, niko te, ženo, ne osudi, ni ja te ne osuđujem. Probajte vidjeti koga ti osuđuješ. Sjećam se, bio sam u jednoj župi, jednom je došao jedan prosvjetni djelatnik i rekao je, evo ja već godinama, moja obitelj se sudi sa našim susjedima, banalno, nevažno, neki komadi zemlje, godinama se sudimo, godinama smo na sudu, godinama ne komuniciramo, pa to je sad prešlo sa naših roditelja na nas, pa evo i na treću generaciju, nekako nema među nama praštanja, nema među nama ljubavi. Kaže, ja bih volio da to nekako prestane. Poštovani slušatelji, ne dopustimo da u nama vlada duh osuđivanja. Ne sudite, da ne budete suđeni. Nije li nas Isus pozvao na praštanje? Praštanje je sila Boži dar. Uli u naša srca, Isuse, duha praštanja. Ili su se uli u naša srca duha milosrđa i duha ljubavi. 611-402-611-402-611-403. Dobrodošli, slušamo vas. Halo, čujemo se. E, hvaljen Isus i Marija. Navike. Evo, Danice iz Dugarese, ja bih vas lijepo pozdravila sa hvaljen Isus i Marija. I zahvalila sam te na ovoj divnoj emisiji, na ovim svim riječima, na onim svim milostima koje sam primila od vas. Od Isusa. Od kad dolazim kod vas. Od Isusa. Od Isusa, naravno, preko vas. I jednostavno sam zadobila jedno milosrđe opraštanja. Milosrđe opraštanja u tom smislu da ne sudim, da jednostavno vidim da ja sam suđena i da ja sebe trebam suditi. I da ja griješim. I da ja griješim. I to mi se dogodilo u mojoj zajednici kad smo imali na kraju, o svakom je trebalo pričati šta smo proživjeli. Ja sam rekla, nikoga, imala sam za koga sudit i reći kome ogovorio, ali ja to nisam mogla jer sam zadobila to od Isusa i od preko vas, naravno, da sam rekla, niko nije kriv, sve sam ja kriva i svima opraštam i kažem prekrasne stvari, predivne milosti,
ma nema riječi s kojima evo bi mogli zahvaliti što sam vas upoznala i što sam došla i što ću još doći, jedva čekam sutra biblijski sat. Ja se radim. I htjela bi da što više ljudi dođe. Evo danas sam tako malo navještala i volim navještat i posebno sam izvijestila jednoj gospođi Ivanki koja kad sam je samo nešto rekla o vama počela je plakat i rekla je, bila je duboko dirnuta i obećala će sutra doći na vaš sat. Evo to mi je zaista želja da se svi priključimo i da svi živimo u Božoj ljubavi, Božoj milosrđu Danica. I da ne sudimo jer smo sami suđeni. Da. Evo, jako sam uzbuđena i ne mogu više govoriti. Hvala vam. Ali vam hvala od srca i vidimo Bog se sutra. Bog vas blagoslovio. Bog vas blagoslovio. Hvaljen Isus i Marija. 611-402, 611-403. Čekamo vas, čekamo vas. Ja strpljivo, s ljubavlju, iskoristimo vrijeme, zahvaljujem dragom gospodinu za milost njegove riječi i ovo što je večeras prekrasno gospođa Dragica, evo, Danica rekla, Bog me dao milost da ne osuđujem, da ne sudim, pa da kažem, ba nema veze, ja sam griješio, ja sam zgriješila, priznajem, prihvaćam. Sjećam se, imao sam duhovne vježbe prije dosta godina u jednom samostanu kod časnih sestara i tamo je bilo, tamo je njihova kuća matica i tamo imam otprilike možda 50-ak časnih sestara se zajedno žive, to je jedna velika kuća. I kad sam razgovarao s jednom bolesnom sestrom, ona je onako bila bolesna, iscrpljena, a ležala je u sobi, došla sam kod nje, htjela se ispovedjeti, molio sam za nju i vidio sam ova jedna duša tako strpljivo nosi, puna vjere, puna nekog optimizma, puna jednog mira. Rekao sam, Bože, pa hvala ti da si mi dao milost da ovu ženu poznam, ona je potpuno tebi predana, ona s takom sljubavlju nosi svoj teret, svoj križ, s takim pouzdanjem u tebe, baš predanjem. Ona je rekla meni, pater, ma ja molim Isusa ne da on mene danas ozdravi, nego ja molim Isusa da neka bude njegova volja, ali samo jedno molim, molite za mene da mi da snage, molite za mene da mogu nositi ovaj svoj križ, ovaj svoj, da to bude s ljubavlju, da to bude s radošću. Ja sada, ajmo reći, dok sam tako s njom razgovarao, pitao sam časna, na čemu se vi, imate toliko toga, što bi vi posebno Bogu htjeli zahvaliti, na kojemu daru, znam da vam je Bog puno toga dao. Ona se onako nasmijala, sva iscrpljena, pa rekla, Frante, meni je Bog dao puno darova, puno milosti mi je dao, a jedan od darova na kojemu sam trajno Bogu zahvalna jeste ovaj, Bog mi je dao dar praštanja. Bog mi dao dar praštanja. To je ono što malo prije, evo gospođa Danica zove i svjedoči, Bog mi dao dar praštanja. Sjećam se, ja sam se zakačio s jednim svećenikom, onako on jednu, ja drugu, on još jednu, ja treću, i evo nas dvojice već na neparnom broju. I nakon par dana, nakon par sati u stvari, zove on mene, kaže, oprosti, jesmo se dogovorili da trebaš doći, nisi došao, kažem, pa da, već sam zauzet, evo, krivo smo se razumjeli. Ja njemu kažem, slušaj velečasni, imaš pravo da se na mene žališ, da se na mene ljutiš, ali samo do popodne. Do zalaska sunca, kaže Biblija. Ne idi u krevet vrečasni sa srčbom i ljutnjom, praštaj ako hoće da ti bude oprošteno. Prema tome, hoću reći, zaista je dar praštanje, milosrđe, ljubav. Gospodine, hvala ti za taj dar. I hvala Isuse što nas večeras učiš. Kako smo nekada spremni tako brzo suditi, kako smo brzo spremni vidjeti što nije dobro kod drugih, a u isto vrijeme ne vidim svoje grijehe. Imam puno toga podijeliti s vama. Možda imate razlog da ne zovete, ali zovite vi. Čekam ja. Ne samo ja, i drugi čekaju. Hrabro. Imam dojam kao da ste vi Karlovčani, kao apostoli prije duhova, pa se bojite do telefona. Ako ne ide milom, ide provokacijom. I sad... I tek kad su apostoli primili milo, a imali nekoga izvan Karlovca, čekam. Da, jel ti pada, ne znam, pitaću u režiji, je li Duga Resa pada izvan Karlovca, ispada izvan Karlovca? Tako, moglo bi se reći, tu, ne puno. Da, htio bih reći ovo, zaista, sjećam se jednog mladića koji mi je rekao, išao sam u svoju zajednicu i prije zajednice taj naš voditelj je rekao, ma nemojte doći u zajednicu kao paraziti, dođite u zajednicu da donesete. A što znači da donesete? Ima u košnici uvijek jedna pčelica koja se zove Trut, o njoj ću kasnije. Slušamo vas. Hvaljam Isus i Marija. Opa, velike. Jako lijepa emisija, Pater Ante. I bit će mi jako drago da se što više naših Karlovčana uključi. A i šire. I da se jave. Ja mislim da smo mi svi malo se bojimo javiti na taj radio i tako čovjek se malo osjeća. Šta će reći ljudi?
Da, ej, to je isto. Šta će reći? A ne, ne, da ne. Ne kažem gradonačelnik. Ne, ta gradonačelnik isto voli Isusa jako. Bogu hvala. Ali svi mi bi željeli s ljudima, evo pogotovo sad u korizmi, što više navještati, mm-hmm. što više pričati o Isusu. Mm-hmm. Mnogo ljudi dovesti Isusu tako. Tih koji možda nisu još upoznati sa tom milošću, tako što je. Sve on daje. Jako ste lijepo rekli onom gospodinu iz Slavonskog Broda koji ima u svojoj sobi kutak za molitvu. To je nešto stvarno krasno kad čovjek ima jedan takav kutak. Iako nekako najmirnije se čovjek osjeća u crkvi, jel? Ali to je ono rutinski krunica, misa, iza toga možda par minuta ostanete iza mise ili prije mise, ono u molitvi. Ali ovako, ako čovjek ima jedan svoj kutak, jedan svoj mir, onda je to isto nešto posebno. Ali teško je dobiti, da vam pravo kažem, teško je dobiti tu milost prave molitve. To je dare, prekrasno. Ja i sama za prekrasno. Sebe kažem, uvijek mi dođe ona košara od Svetog Franje. Mm-hmm. Uvijek negdje zgazio imam košara. Baci da, kad je, uvijek se sjetim kad je on zapalio i da propovjedi, jel? Uvijek te nešto odlači. Omete ili te neko zove ili nešto. Znači, taj dar prave molitve, to je sad u korizbeno vrijeme. Jedna ono... od tema emisije naše bit će molitva, ne jedna, bit će puno tema i svaki put ćemo provlačiti teme molitve. O tome sam uvjeren da je nemoguće Boga upoznati bez dara molitve, bez iskrene molitve, ali to ona molitva, ajmo reći, određene sate, pa sad ja idem zato što moram, nego molitva ne, kao ne, radosni susret. Kao radosni susret. Kako danas kaže Evanđelje, kaže, oni su hrlili k njemu. Sav je narod hrlio k Isusu, dolazi o njemu, jedva čekao da mu dođe, jedva čekao da mu dođe. Hvala vam. Hvala vama što hvala ste vama. Vi nama doneli Isusa u Karlovac. Ja Bogu dragom zahvaljujem i hvala Bogu dragom. Vi ste rekli malo prije da što više ljudi dođe do Isusa. Evo, navještamo i potičemo večeras, znate koga, na čitanje Svetog pisma uskoro, u nedjelja. Počimamo s Božjom riječju 4-5 sati. Hvala vam, idemo dalje, Bog s vama. Bog s vama. Hvala Isus, dobro došli, slušamo vas. Hvala Isus. Pater, Ante, evo, Duga Resa, da ne bi pomislili da vas slušamo iz Duga Resa. Lijepo, lijepo. Ima vas, ima nas i tu. Ohrabrite, ohrabrite, potaknite. Ali smo se, malo smo se uljuljali ovako slušajući vas. Pa, napomenuli ste za to čitanje... Da, ali ajmo večeras malo, što vas je dotaklo ovom tekstu koji smo čuli? A pa vidite da su svi tihi. Aha. Blud je jak. Mm-hmm. U današnje vrijeme, vidite, duh Isusove riječi su u ono vrijeme rečene danas više vrede nego ikada. Zato je i Isus najveći govornik od svih govornika u ljudskom rodu. I naši i ateisti, ajmo tako reći, ima ih puno, ne moraju vjerovati u Božju tu riječ, ali Isus je povijesna ličnost. Od njegovog rođenja se i godine broje, jel? Njegova nijedna riječ nije kontradiktorna, nijedna ne pobija drugu. I zato se vidi da to nije govorio čovjek, nego da je to govorio Duh Sveti, da je govorio Otac kroz Isusa. Ali još nešto bi ja rekao, ovako, ma, lijepo da vi spominjete i ljude koji nisu ljudi vjere, ali pitanje duha bluda i pitanje crkve, pitanje nas vjernika, da smo mi robovi toga. Jer kaže, onaj ko griješi, rob je grijeha, on postaje rob, blago srcu, blago, zato Isus kaže u jednom svoje blaženstvo, blago čistima srcem. Razumijete li, blago čistimo srcem, ono će Bog gledati. Blago onemu čovjeku koji ne dopušta da se u njegovo srce, ajmo reći, nastane duh bluda, nego koji pere svoje haljine u krvi Janjetovoj. Blago onemu koji iz dana u dan se obnavlja i čisti. Bilo bi lijepo baš o toj temi, ja bih rekao, baš razgovarati otvoreno i reći, pa čekaj, jesam li ja slobodan u srcu? Jer koga Isus ne oslobodi, taj ne može biti slobodan. A Isus je rekao, isto znam ja šta je u čovjeku, ili tko je u čovjeku, jel? Taj istočni grijeh, Adam je jak, Eva je jaka, a i taj grijeh tijela, vidimo, znamo i sami da je najjači, tijelo traži nešto svoje, a i ljudska lakomost, i ljudska oholost, i sve to vodi, đavo djeluje, jel? Ali još nešto, ja ne mogu da ne spomenem, evo pogledajte, večeras kaže, u zoru, eto, opet Isusa u hramu. Ja sam uvjeren u ovo, moje tijelo je tako kakvo je, satkano, Gospodin mi je dao tijelo, Bože hvala ti za svaki ud moga tijela. I on kaže, proslavite Boga svojim tijelom, vaše tijelo je hram Duha Svetoga. Ali još nešto, ako je Krist u mome hramu, ako on stanuje po snazi svoje riječi, po snazi svoga Svetoga Duha, što može biti u mom srcu nego njegova milost?
Je, no da. To je teška tema za nas obične grešne ljude, znate. Ma, ja ću reći ovako, tema je ozbiljna, tema je zaista, i ja ću reći teška, a s druge strane, opet u isto vrijeme lagana. Teška je ukoliko ja nisam otvoren Duhu Svetome. Ali ukoliko sam ja stvarno otvoren Duhu Svetome, ako ja svaki dan hranim svoje tijelo, ako isto tako hranim svoje srce, svoju dušu, a snagom njegove riječi iz dana u dan, onda doživljavam ovo, pa ti me čistiš, ti me pereš, ti me jačaš. Ja ti zahvaljujem za milost. Samo se vjerom čovjek može doći do toga i osloboditi toga. Da, da, samo da, vjera. Zato jesu Isusove riječi neprolazne. Da. I u tome je snaga. Bogu hvala. I još sam još te htio pitat. Čujemo da će se, da će biti danonoćno čitanje Biblije. I volio bih da nešto rečete na tu temu. Navodno da tada ljudi dobivaju jako velike milosti. Ma ja ću reći, da, hvala vam za ovo. Evo da ne trošite, evo ja vam zahvaljujem što ste zvali, pa ću ja onda reći o tome. Neka Bog blagoslovi, hvala vam srce. Bog, Bog. Da, evo, ta tema Biblija. Ma ja znam da je u Karlovcu bilo čitanje Biblije i da su se na nivou, neću reći samo jedne župe, ljudi angažirali, to je prekrasno, na nivou dekanata i sad ove dane, čini mi se, utjekuje čitanje Evanđelja Svetoga Marka, to je jedan poziv našega pape, našega nadbiskupa, evo da se kroz korizum zaista nekako više udubimo o tajstvo Kristovo. Biti uz riječ Božju, znači biti uz Isusa. Ne idem ja čitati Bibliju zato radi nekog čovjeka. Idem iz ljubavi prema Isusu. Znam da je On to. To je znak moje vjere, moje ljubavi. Ljubiti Isusovu riječ znači ljubiti Mariju. Ljubiti Isusovu riječ znači ljubiti Isusa. Biti u društvu s Biblijom znači biti u društvu s Isusom. I zato bih htio reći, apostoli Isusa su prepoznali za vrijeme, sjetimo se, za vrijeme svete mise, kad je lomio kruh, uze razlomi, otvoriš im se oči. Ali prepoznati Isusa za vrijeme Biblije, za vrijeme čitanja Svetoga pisma, to je dar. Nisu svi otkrili Isusa da je On prisutan u riječi Božoj. Drugo, nisu ga svi otkrili u čovjeku, u siromahu. Gospodine, daj da progledam, da te otkrijem. I zato ovo što ste vi malo prije rekli, da se događaju znamenja i takako. Ja se sjećam u svojoj župi bivšoj, organizirali smo puno puta i nekoliko puta godišnje i u Došašću, u korizmi čitanje Svete Božje riječi. I ja ću reći ovo, da su ljudi, dok su čitali Božju riječ, vraćali se drugi ljudi. Sjećam se ovoga, jedan čovjek, nije on čitao, nije on imao Bibliju u rukama, ali rekao je, pa znate, ja bih došao čitati kad nema puno ljudi, doću po noći, doću na večer, i kad je došao, bilo nas je troje četvero u crkvi, i on je čitao, počeo je čitati 5 minuta i samo je stao. Stao je i ne može dalje. I mi onako malo iznenađeni, mi gledamo, on plače. On plače, plače, mi ga pustili, kad je onako završio, nastavi dalje. Njega poslije pitam, pa što je bilo? Kaže, ne znam. Nikad mi se to u životu ni dogodilo. Što se dogodilo? Dok je navještao Božju riječ, kroz njega je tekla ljubav Božija. On je doživio iskustvo Božje ljubavi. To je ono što onaj čovjek rekao u Puli, u Istri, ja sam ozdravio. Kad me svećenik rekao, slušaj, i ozdravit ćeš. I ozdravio je. Ali isto se tako možemo pitati, što je to do meni ne da? Em reći da se družim s Božjom riječju. Možemo reći i ovo, gospođa koja je zvala malo pa rekla, uvijek neka košarica Svetog Franje, uvijek ima nešto što me udaljuje. Đavao se raduje da mi se ne družimo s Božjom riječi, ali možemo i ovom razgovarati večeras. Pitanje bluda, pitanje preljuba, pitanje prljavštine srca jeste kako ga osloboditi. Treba o tome svjedočiti. Kaže, bit ćete čisti po tome što u vama moja riječ stanuje. Evo kako umrtviti u srcu požudo. Evo na koji način. Ako ja stvarno se hranim Božjom riječi, ona je živa i djelotvora, ona me čisti. Ona me oslobađa. Zato je lijepo slušati, gospodine, ja sam nekada bio rob svojih strasti, a danas kad si ti ušao u moje srce, kad sam susreo tebe, to je ono što Isus kaže, ako se odozgo na novo ne rodite, ne možete u moje kraljestvo. Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. As your people declare your mighty words. Blessed be the Lord.
Poštovani slušatelji, vi slušate emisiju Zrno vjere. Ostalo me još 10 minuta. 611 402 611 403. Dobrodošli. Hvala Isus i Marija. Mislio sam si. Pozdrav Pateru, redakciji Radio Karlovca, svim slušateljima koji uživaju u ovoj emisiji. Evo, mogu reći večeras da doista kroz vas progovara Duh Sveti, jer ono što ste vi rekli, čovjek ne može reći kroz svoj intelekt, kroz svoj razum i tako dalje. Moram reći da me večeras dotakla jedna rečenica iz Evanđelja, naime na misi svetoj. Mm-hmm. Evanđelje je bilo malo drugačije od vašeg čitanja. Mm-hmm. Otprilike rečenica ide ovako: anđeo bi Gospodin naime silazio od vremena do vremena u ribnjak. Mm-hmm. Razmišljao sam o tom ribnjaku i uspoređivao ga zapravo sa duhovnim obnovama koje vi vodite ovdje u gradu i izvan grada i tako dalje. Sveti Ivan dalje navodi da bi u ribnjaku ljudi ozdravljivali, što se zapravo i događa našim duhovnim obnovama. Evo, svjedok sam duhovnih izlječenja koji su ljudi recimo iz radoznalosti su došli na obnove, po završetku iz crkve su izašli u suzama, sa pune oči suza, potpuno drugačiji obraćeno u srcu. Evo, međutim, mogu također svjedočiti fizička ozdravljenja. Ljudi koji su došli sa štakama na obnovu izašli su potpuno normalno hodajući, slavići Boga sa suzama. Mene zanima, kak je vaša mama? Pa mama moja je jedan od svjedoka koja će sigurno i svjedočiti u jednoj od vaših emisija, zvaće kad malo nađe hrabrost i tako dalje. Ona je potpuno ozdravila na jednoj vašoj duhovnoj obnovi, nije molila za svoje ozdravljenje, molila Isusa samo da može nositi ovoga, tu svoju bolest, međutim Isus je podario više nego što je ona tražila. Ono što ste vi meni rekli zadnji puta, nekako meni ostalo u srcu kad je ona rekla, ma ja nisam došla moliti Isusa da me ozdravi, jer ima potrebnih. Da, da. To je meni. Ona je skromna i ona je u stvari zaslužna i za moje obraćenje kroz njezine molitve ovoga i ja sam doživio to obraćenje. Ali rekao bih još jednu stvar, velika je milost za našu župu, ja sam iz župe Brestovog Trojstva, ali i za cijeli grad imati svećenike kao što su pater Franjo, pater Tomo, pater Bogdan i naravno vi. Pa evo, ja ovim putem pozivam sve slušatelje da se mole za naše patere kojima baš i nije uvijek lako s nama. Mi premalo molimo za naše pastire. Ja vam zahvaljujem za molitvu svakako i zahvalan sam dragom Bogu za ono zajedništvo koje Bog daje da rastemo kao crkva zajedno. Neka dragi Bog vas blagoslovi i samo mogu reći hrabro napred. Hvala i vama. Bog s vama. Da, htio bih reći, kada pitanje ozdravljenja, nema, nije pitanje ozdravljenja samo na duhovnoj obnovi. Možda nekako naglasak je na duhovnoj obnovi zato što je možda se više o tom govori, ali na svakoj svetoj misiji je ozdravljenje, na svakoj, ama baš na svakoj. Kako na svakoj? Pa zato što je Isus kaže, mi molimo samo reci riječ i ozdravit će duša moja, samo reci riječ. Prema tome, svaka sveta ispovijed je ozdravljenje i to ne samo kod određenog svećenika, kod svakoga. Krist se služi po svakome. Svakako, što svećenik ima više vjere, više duha, što je više Boži, što je više otvoren Božje milosti, ajmo reći više je prozirniji, kroz njega Duh Sveti više djeluje, snaga Božja milosti više po njemu proslavlja, Bog više ulazi, ajmo reći, u živote ljudi, Bog se više očituje. I zato što je nama važno svima? Zaista da nam srca budu otvorena za njegovu milost. I zato molimo za taj Boži dar. Gospodine, ti se proslavljuj, ti izljevaj svoju svetu milost i svoju ljubav. Evo, na svako srce. Znam da smo svi potrebni. Zato bih večeras želio nekako, dok idemo kraju ove emisije, možemo još nekoga čuti, ako ima 611 402 611 403. Prije nego nekako završimo, volio bih baš da završimo s molitvom zaštite, molitvom ozdravljenja, molitvom iseljenja. Ja bih rekao baš onako da molimo za snagu Božjeg blagoslova, da nas On blagoslovi, da nas On jača svoju milošću. I kad večeras spominjemo kako stvari Isus navješta, kako Isus štiti, oslobađa, Isus u stvari nikada nije rekao grešniku da griješi ti slab čovjek, pa da zlo je jako, ne, nikada, ne. Nego On je došao da razori zlo, on je došao da kaže koliko je on je pobjedio zloga. I mi smo slabi i zlo je jako onoliko koliko mi nismo s Isusom. Ali što ja stvarno imam u srcu Isusa i njegovu snagu, onda je to sasvim nešto drugo. Onda ja kažem kako je Bog jak, kako je djelo Bože jako, kako je Bog divan, kako je Bog onaj koji oslobađa, kako je Bog onaj koji preobražava, evo, snagom svoga imena, snagom svoga križa, snagom svojih rana, snagom svoje svete krvi, snagom svoga tijela i tako dalje, snagom svoje riječi. Prema tome, hoću reći, tebe hvalim,
tebi zahvaljujem, tebi se klanjam i tebe ljubim, tebe svjedočim, za tebe živim. Prema tome, želim tebe navještati, želim tebi zahvaliti za milost onoga što ti Isuse u svom milosrđu i u svojoj ljubavi divno činiš i danas i svakoga dana. Prema tome, zato je važno baš, ja bih rekao, to zajedništvo, čvrsto zajedništvo s Isusom. I zato rekoh večeras, pogledajte, Isus u stvari što čini? On osuđuje, ali koga? Grijeh. Ali grešnika spašava, to je razlika. Mi ćemo osuditi grešnika, pa ćemo reći, da, viš kakav je on, kakva je ona, a u stvari, ne, Isus to silno razlikuje. Spašava grešnika, osuđuje grijeh, došao razoriti grijeh, uništiti zlo. Jer on zna da je čovjek u svojoj slabosti, svakako u svojoj slobodnoj volji, pao u ropstvo grijeha i zato došao da nas oslobodi. I zato ako sam pao, ovaj gospodin koji je zvao pa rekao pitanje bluda, ako sam pao u blud, molim ga Isuse, operi me. Ako sam pao u kocku, oslobodi me. Ako sam pao u drogu, iscijeli me. Ako sam u mržnji, razori duha zloga. A i tako dalje. Daj mi Isuse da, gledati kako Bog liječi danas, kako Bog oslobađa danas, kako Bog preobražava danas. I to je u stvari bit, nek se njegovo kraljestvo širi čega? Mira, radosti i ljubavi. Gospodine, što reći na kraju, nego prije svega zahvaljujem Gospodinu za milost našega druženja, zahvaljujem Gospodinu milost za njegovu riječ, zahvaljujem Gospodinu za ovo tajstvo korizmenog vremena, a to je prije svega vrijeme priprave za blagdan Isusova uskrsnuća. Prema tome, što je uskrsnuće? Uskrsnuće znači sasvim jedna nova kvaliteta života. To je ono kad ljudi kažu, ja sam nekada živjela po eonu ovoga svijeta u grijehu, ali kada je Bog ušao u moje srce, ja sam uskrsnuo. Bog je učinio nešto divno u meni. I još nešto, nismo mi dogotovljeni, nego mi smo još uvijek na putu obraćanja, mi smo još uvijek na putu posvećenja i rasta u vjeri, rasta u ljubavi, da se učvršujemo zajedništvo s Bogom. Zašto? A zato što isto zlo ne miruje. Kaže sveti Petar, đavo ide kao ričući lav, gleda koga da prožre, oprite mu se čvrsti u vjeri. I zato mi molimo, Isuse moj, proslavi se. Ja vas molim, stanimo kratko, evo, zaustavimo se i nekako usretočimo se. Tamo gdje se nalazite, otvorite srce. U ovom trenutku baš otvori srce, sjeti se da je tu Isus. On te sluša, on je ovdje, on te gleda, on te ljubi, on te zove. I ona žena, rekao sam, ostaje s Isusom sama. Evo ti tamo gdje jesi, vi tamo gdje jeste u ovom trenutku. Vjeru, probudi vjeru, tu je Isus. Tu je Isus. On je uskrsnuo, on me gleda, on me sluša, on me ljubi. On je Emanuel, Bog s nama. Gospodine, daj da te osjetim. Daj da te doživim. Molim te, blagoslovi me. Molim te, stavi svoju svetu ruku na mene. Molim te, Isuse, ti si došao i oslobodio si ovu ženu od njezinih neprijatelja, ali oslobodio si i od grijeha. Nisi osudio, Isuse. Možda mene nešto osuđuje, moja savjest. Ti si veći od naše savjesti. Možda me osuđuje okolina. Ti si veći i jači od moje okoline, koja je neprijateljski, ajmo reći, raspoložena prema mene. Ti si došao da me oslobodiš, Isuse. Žedna mi je duša od ljubavi tvoje. Isuse, daj da večeras ja čujem tvoju riječ, ni ja te ne osuđujem. Molim te, progovori u mom srcu po svom svetom duhu. Dotakni me, Isuse. Dotakni me, Isuse. Proslavi se, Isuse. Dođi, Isuse. Isuse, dođi. Isuse, iscijeli me. Isuse, ozdravi dušu moju, ozdravi dušu moju, ozdravi sve od svakoga moga grijeha, pa i najmanjega. Ti si janje Božije koje oduzima grijehe svijeta. Proslavi se, Isuse. Proslavi se, Isuse. Otkupi me, Isuse. Iscijeli me, Isuse. Isuse, molim te, ako treba, jednu dobru ispovijed, sakramenat pomirenja. Isuse, smile mi se. Uđi u moje srce, Isuse. Ispuni me, Isuse, ljubavlju svojom. Isuse, uđi u moje srce, očisti ga, preobrazi ga, blagoslovi ga. Isuse, oprosti ako još uvijek nekoga osuđujem, ako još uvijek nekoga mrzim, ako još ima ljudi koje ne volim. Molim te za milost. Molim te za milost da nikad nikoga ne sudim, ne osuđujem. Oslobodi me duha osuđivanja, oslobodi me duha zloga. Isuse, ispuni me duhom milosrđa. Daj mi dar milosrđa. Daj da se razlije duh sveti, duh milosrđa u naša srca. Blagoslovi naš grad, blagoslovi naše ljude, blagoslovi našu županiju. Blagoslovi, Isuse, sve one koji slušaju ovu emisiju. Isuse, ispuni nas duhom milosrđa. Isuse, daj da imam milosrđa, milosrdno srce za ženu i za muža, za dijete, za starca, za staricu, za siromaha. Isuse, daj da se ne uzdižem na druge ljude, daj da se ne bahatim, ne oholim, daj da ne mislim da sam bolji od drugih. Isuse, smiluj mi se. Hvala ti, Gospodine,
Nismo li međusobno braća i sestre, bez obzira na boju kože, nacionalnost, dob? Gospodine, neka tvoj blagoslov siđe na nas. Velika ti hvala za ovo milosno vrijeme druženja u ovoj emisiji Svjetlo vjere, dok ti zahvaljujemo za otajstvo tvoje riječi. Hvala ti, Gospodine, za tvoje trpljenje, za snagu toga križa, po tvojim svetim ranama. Zazivam tvoj sveti blagoslov na sve rane u našoj duši, u našemu tijelu, osobito rane u duši koje je ostavio grijeh u nama. Otkupi nas, Isuse, oslobodi nas, Isuse, iscijeli nas, Isuse, proslavi se u nama. Volimo te i hvalimo. Poštovani slušatelji, ostanite s njime. Iskreno Bogu zahvaljujem i zahvaljujem za svaku uslišanu molitvu. Zahvaljujem za vaše druženje, što ste večeras bili s nama u ovoj emisiji Zrno vjere. Do sljedećega utorka sa našega radija, Hrvatskog radio Karlovca, iz režije pozdravlja Miro Stojaković, vaš voditelj Frante Barišić. Bog vas blagoslovio. Hvala Isuse Marija, laku noć.